Sin čovječi je došao da život, to jest psihe, dušu, biće svoj dade kao otkupninu za mnoge. Marko 10.45. Je li zakonom dopušteno spasiti život, to jest psihe, dušu, biće, ili ga uništiti? Luka 6.9. Ko hoće život, to jest psihe, dušu, biće svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život, to jest psihe, dušu, biće svoj, poradi mene, taj će ga spasiti. Ta što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a sebe samoga izgubi ili sebi naudi? Luka 9. poglavlje 25. i 26. redak. Sin čovječi nije došao uništiti živote, to jest psihe, dušu, biće, ljudi, nego da ih spasi. Luka 9.56. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za život, to jest psihe, dušu, biće, što ćete jesti, ni za tijelo u što ćete se obući, ta život je vredniji od jela i tijelo od odjela. Luka 12. poglavlje 22. i 23. redak. Dođe li tko k meni, a ne mrzi svog oca i majku, ženu i djecu, braću i sestre, pa i sam svoj život, to jest psihe, dušu, biće, ne može biti moj učenik. Luka 14.26. Tko god bude nastojao život, to jest psihe, dušu, biće svoj sačuvati, izgubit će ga, a tko ga izgubi, živa će ga sačuvati. Luka 17.33. Misao u ovom zadnjem tekstu i u nekoliko njih koji mu prethode je da Gospodinov narod treba imati na umu da je njihovo sadašnje postojanje ili biće i onako pod smrtnom presudom, ali da je božanska milost pribavila otkupljenje, ne nastavak bića, nego oživljavanje, uskrsnuće, ponovni život. Poziv ovog evanđelskog doba je položiti naše živote u Gospodinovoj službi kao žive žrtve, slijedeći primjer našeg otkupitelja. Obećanje je da će svima koji vjeruju u Krista i koji to budu činili vjerno, biti dan udio s njim u božanskoj prirodi kroz djelovanje prvog uskrsnuća. Oni će tako dobiti natrag njihovu dušu, biće, postojanje sa životom na grčkom zoe u izobilju. Ivan 10.10. Pastir dobri polaže život, to jest psihe, dušu, biće svoj za ovce. Odnosno, naš je Gospodin dušu svoju na smrt iznio, on je učinio dušu svoju prinosom za grijeh. Knjiga proroka Izaije, 53. poglavlje, 10. i 12. redak i Ivan 10.11. Ja život, to jest psihe, dušu, biće svoje polažem za ovce, Ivan 10.15. Polažem život, to jest psihe, dušu, biće svoj, da ga opet uzmem, naravno u skladu sa božanskim obećanjem i moći kroz uskrsnuće. Ivan 10.17. Tko ljubi svoj život, to jest psihe, dušu, biće, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život, to jest psihe, dušu, biće, na ome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Misao ovdje je da vjernost Bogu pod sadašnjim uvjetima nužno znači biti nezadovoljan sa sadašnjim okolnostima i spremnost da ih se sve žrtvuje u službi Bogu i pravednosti i našim bližnjima i tako u skladu sa božanskom pripremom biti smatrani dostojnima postojanja, to jest duše, bića, pod mnogo povoljnijim uvjetima ere koja dolazi. Onaj tko voli sadašnje okolnosti stvari i tko vrednuje užitke i zadovoljstva sadašnjeg vremena, više nego vrednuje pravednost i poslušnost Bogu, pokazat će se tako nedostojnim budućeg postojanja kojeg nam je Bog ponudio, nedostojni da imaju svoju dušu, svoje biće, vraćeno kroz prvo uskrsnuće. Život ili psihe, duša, biće ćeš svoj položiti za mene, Ivan 13.38. Veće ljubavi niko nema od ove da tko život ili psihe, dušu, biće svoj položi za svoje prijatelje. Ivan 15.13.
ljudima koji su riskirali svoje živote, psihe, duše, bića, djela 15.26. Ne mičite se, on je živ, to jest psihe, duša, biće. On nije izdahnuo ili prestao postojati, djela 20.10. Niti držim svoj život, to jest psihe, dušu, biće, dragocijen sebi, samo da dovršim svoju trku s radošću, djela 20.24. Apostol je naučio ispravno gledati na sadašnje postojanje od male vrijednosti u usporedbi sa budućim obećanim u uskrsnuću. On ga nije smatrao dragim, dragocijenim, u smislu da ga vrednuje više od gospodina i gospodinove naklonosti i prilika za služenje gospodinovoj stvari. On je bio spreman potrošiti i biti potrošen u gospodarevoj službi u nadi da će postići prvo uskrsnuće, kako nam on izričito kaže u Filipljanima 3. poglavlje 8. do 11. redak. Ljudi, govorio im je, vidim da će plovidba biti nezgodna i na veliku štetu, ne samo za tovar i lađu, nego i za naše živote, to jest psihe, duše, bića, djela 27.10. Jer nitko od vas neće ovdje izgubiti život, to jest psihe, dušu, biće, djela 27.22. A ja sam ostao sam i život, to jest psihe, dušu, biće moj traže, Rimljanima 11.3. Koji su za moj život, to jest psihe, dušu, biće, podmetnuli svoj vrat, Rimljanima 16.4. Jer zbog djela Kristova došao je blizu smrti, ne marviši za svoj život, to jest psihe, dušu, biće, da naknadi u službi mojoj što vas nemam, Filipljanima 2.30. Po ovom smo upoznali ljubav. On je za nas položio život, to jest psihe, dušu, biće, dušu svoju na smrt izlio, učinio dušu svoju prinosom za grijeh svoj. I mi smo dužni živote, to jest psihe, duše, bića, položiti za braću, 1. Ivanova 3.16. I izginula je trećina stvorenja u moru koja ima život, to jest psihe, dušu, biće, Otkrivenje 8.9. I nisu ljubili svoje živote, to jest psihe, duše, bića, sve do smrti, Otkrivenje 12.11. Jednom kada raščistimo u svojim mislima ovu temu o duši i steknemo jasno razumijevanje samo o tome kako su riječi nefeš i psihe korištene u Svetom pismu od nadahnutih pisaca, to uklanja svu tajnu koja je dosad bila zaodjenuta sa nejasnim riječima duša i utvara, koje su ne samo onima u neznanju, nego također i mnogim učenima značile nešto neodređeno, neopisivo i neshvatljivo. Međutim, neka nikome ne padne na pamet da je tijelo duša. To je zabluda. Kao što riječi našeg gospodina jasno pokazuju, Bog može i dušu i tijelo uništiti. Ali s druge strane, ne može biti duše svjesnog bića bez tijela, nebeskog ili zemaljskog, duhovnog ili životinskog. Vratimo li se izvještaju u knjizi Postanka o stvaranju čovjeka, mi vidimo da je tijelo bilo prvo oblikovano, ali ono nije bilo čovjek, duša ili biće sve dok nije bilo oživljeno. Ono je imalo oči, ali nije vidjelo ništa, uši, ali nije čulo ništa, usta, ali ništa nije govorilo, jezik, ali nije ništa okusilo, nozdrve, ali nije osjetilo miris, srce, ali koje nije kucalo, krv, ali koja je bila hladna, beživotna, pluća, ali koja se nisu pokretala. To nije bio čovjek, nego leš, neživo tijelo. Drugi korak u procesu stvaranja čovjeka bio je dati životnost ispravno oblikovanom i na svaki način pripremljenom tijelu. I to je bilo opisano riječima te mu udahnuo u nosnice dah života. Kada se je zdrava osoba utopila i život u potpunosti bio obustavljen, rečeno je da je oživljavanje bilo učinkovito tako što se rukama pritiskalo pluća kao mjehur i tako je bio ponovno vraćen dah u nosnice. U Adamovom slučaju, naravno, nije se zahtijevao nikakav naporan rad od strane stvoritelja da prouzroči da savršeni organizam kojeg je on stvorio ponovno udiše životodajni kisik iz atmosfere. Kada je oživljujući dah ušao, pluća su se raširila, krvne stanice su dobile kisik i ona je krenula prema srcu,
koje je pak pokrenulo tu krv u svaki dio tijela, budeći sve pripremljene, ali dotada spavajuće živce na osjet i energiju. U trenutku kada je energija dosegnula mozak, rasuđivanje, gledanje, dodir, mirisanje i okus su se pokrenuli. Ono što je bilo beživotan ljudski organizam postalo je čovjekom, svjesnim bićem. Stanje žive duše spomenuto u tekstu bilo je dostignuto. Drugim riječima, naziv živa duša znači ništa više nego naziv svjesno biće, naime biće koje je u stanju da osjeti, opaža i razmišlja. Što više, iako je Adam bio savršenog organizma, bilo je neophodno da održava život, dušu ili svjesno biće, jedući plodove sa drveća života. I kada je on sagriješio, Bog ga je istjerao iz vrta. Da ne bi sada pružio ruku, ubrao sa stabla, to jest množina drveća ili šuma života, pa pojeo i živio navijeke, to jest naime jedući stalno. Knjiga Postanka 3.22. Kako se magla i tajne raspršuju pred svjetlom istine koja sjaji iz Božje riječi. Premda je zbog svog pada u grijeh i smrt, čovjekovo stanje daleko od onoga što je bilo u svojoj prvobitnoj savršenosti, kada je od najvišeg sudca bilo proglašeno veoma dobrim, tako da neki razvojem oslabljenih organa za razmišljanje i propustom da koriste više intelektualne sposobnosti, imaju organe mozga čiji je rast spriječen predstavljajući te više sposobnosti, ipak ti su organi još uvijek tamo i u stanju su razviti se, što nije slučaj kod niti gotovo najsavršenijih primjeraka divljih zvijeri. Stoga je u tome stvoritelj obdario čovjeka sa višim i finijim organizmom i tako ga učinio da se razlikuje od divljeg stvorenja. Oni imaju slično meso i kosti, udišu isti zrak, piju istu vodu i jedu sličnu hranu i svi su duše ili stvorenja koja imaju inteligenciju, ali čovjek u svom boljem tijelu posjeduje kapacitet za uzvišeniju inteligenciju i stvoritelj je se s njim ophodi na potpuno drugačijem nivou. U onoj mjeri u kojoj grijeh kvari čovjeka i udaljava ga od njegove izvorne sličnosti njegovom stvoritelju, rečeno je da je divlji, više sličniji divljim zvijerima, lišen uzvišenijih i finijih senzibiliteta. Oni čije se oči razumijevanja počinju otvarati s obzirom na tu temu, tako da vide da riječ duša označava svijest, biće i riječ dah ili duh života označava božansku moć za život, mogu lako vidjeti iz gore navedenog da svako stvorenje koje ima život, svijest, ima prije svega tijelo ili organizam, drugo, duh života ga oživljuje i treće, postojanje biće, dušu kao rezultat. Ilustracija koja pomaže nekima shvatiti tvrdnju je sličnost između topline i duše. Ako je grumen ugljevlja stavljen pod povoljnim uvjetima, dajući pristup kisiku iz zraka i zatim zapaljen, biti će proizvedeno nešto novo. Toplina. Ugljen nije toplina. Premda on ima nešto od svojstava koja, pod povoljnim uvjetima, mogu proizvesti toplinu. Niti je kisik toplina. Ipak i on također pod povoljnim uvjetima može biti element u proizvodnji topline. Stoga, idući po toj analogiji, tijelo nije duša, iako tijelo ima potrebne kvalifikacije za dušu. Niti je dah ili duh života duša, to je sila koja dolazi od Boga i koja je neophodna za stvaranje svjesnog stvorenja. Tijelo, kada je ispravno sjedinjeno sa dahom ili duhom života, proizvodi nešto novo, biće, dušu, svjesno stvorenje.